vas, veliki pozdrav, dragi ljudi, i dobrodošli u 15. emisiju podcasta Sve dobre stvari. Današnja tema je meni barem vrlo zanimljiva, a naslov je umjetnost otvorene komunikacije, odnosno kako saznati što ljudi uistinu misle. I ovaj puta imam izvrsnog sugovornika, za kojeg vjerujem da zna milion puta više od mene o ovoj temi. To je gospodin Srđan Šimac. Hvala vam puno još jedan put što ste mi se pridružili danas. I evo, ostavit ću vam prostora da se sami predstavite, da ispričate ljudima što radite i kako to da o komunikaciji znate jako puno. A što da vam kažem, ljudi se obično predstavljaju sa profesijom, jel? A ja bi se predstavio, ja sam čovjek koji voli ljude, koji voli život, voli prirodu, koji voli učiti, jel? Doživotno, jel? Znamo da ništa ne znamo, što god više znamo, to se više shvaćamo koliko manjilo znamo. Istina. Ja dolazim iz svijeta prava i bio sam oduševljen tim svijetom u onom tradicionalnom smislu, dok nisam shvatio da je to samo jedna mala kap u moru koja je čak što više vrlo ograničena i vrlo stvara barijere ako se ne koristi kreativno. I onda sam ušao u ovaj svijet koji je počeo s medijacijom, o kojoj ćemo možda kasnije kazati, i koji mi je otvorio ta multidisciplinarna znanja iz raznih profesija koje bi mogli jednom poveznicom od dvije riječi nazvati ljudskim vještinama. Znači danas još uvijek se mnogi oslanjaju na svoje profesionalne vještine i ako se malo svi prisjetimo, u prošlim vremenima, do nedavno, sastajali smo se samo pravnici s pravnicima, inženjeri s inženjerima, liječnici s liječnicima, konferencije, sastanci, okrugli stolovi. A zapravo ja jako malo mogu naučiti od pravnika, uvjetno rečeno. Ja mogu naučiti od nepravnika puno više i volim reći da je pravo, kao i sve druge profesije, prevažno da bi se prepustilo samo nama pravnicima. I pogledi korisnika prava su mi puno važniji na pravo nego pogledi samih pravnika. No, mi je izuzetno zanimljivo zapravo za čuti, jer moram priznati da prvi puta zapravo od jedne osobe koju bi stavila u kategoriju baš jako stručne, čujem da zapravo aktivno želi učiti od ljudi koji nisu iz te struke. To mi je baš... I rekli ste kreativno. Kreativnost u pravu, to je fascinantno zapravo spoj. Pravo vam je divna profesija i zamišljenja je kao kreativni alat. Međutim, nažalost, godinama, stoljećima i mogao bi reći pogrešnim pristupima pretvorila se često u zapreku. Eto, pa ja sam jedan od tih koji pokušava te stvari mijenjati i nisam sam. I želio bi umjeti obraz i naše pravne profesije. A ovo što ste rekli, jedan od najboljih mojih sudjelovanja u raspravi o pravnim temama bio je jedan think tank od 30 ljudi, stručnjaka iz raznih područja u kojem je bilo manje od pola pravnika. Jedna tema je bila medijacija i druga je bila tema neka bliska pravu. I sad zamislite, tamo je bio filozof, profesor, vlasnik noćnog kluba, računovođa, ne znam, pravnik. I sad kad su počeli pitati ih da ih kažu nešto o temi, kaže, pa ne znam zašto ste mene pozvali, pa zašto, šta bi ja rekao. Ma samo vi sigurno imate svoje mišljenje. Da skratim, to je bila najbolja diskusija o pravu u mom životu. Jer takve uvide nisam nikad mogao dobiti od pravnika. Savršeno. A ako je ok, ja bi zapravo ovo povezala sa nečim što ja radim, a to su recimo dizajn sprintovi u kojima nam je cilj točno napraviti ovo, pozvati ljude različitih struka da zajedno dizajniraju, da naprave neki kreativni proces i da dobiju neku zapravo inovaciju, najčešće završava inovacijom. I ono što je ključno u tom procesu i što je razlog zbog kojeg sam i otvorila ovu temu je zapravo ta komunikacija koja se događa i sa ljudima koji su neka naša ciljana skupina kojima rješavamo problem, ali i pri nekom isprobavanju tih naših izuma
inovacija, novih procesa. I ta dva slota komunikacije su nešto što zapravo što ne učimo u školi, što nas niko ne nauči kako ćemo nekoga ispitati, kako ćemo saznati što ljudi uistinu misle, kako pitati pitanja da saznamo što neka druga strana o kojoj ne znam ništa zapravo misli o nečemu. Imate li neki sistem, kako se to radi? Lijepo ste to rekli. Prvo, još uvijek najveća većina menadžera, lidera, organizacija, pojedinaca nisu svjesni da kad god sklapaju timove od isto mislećih ljudi. Netko koji je sličan mom pogledu mi je jako ugodan u mom timu. Bez svijesti o tome da isto mišljenici neće donijeti ništa novo. Već je poznata rečenica da kada dvoje ljudi, radnika, zaposlenih na radnom mjestu koji rade zajedno, misle uvijek jednako, jedan je najmanje suvišan. A ako oboje misle uvijek različito i stalno se suprotstavljaju, onda su oboje suvišni. Tako se danas... Koja je onda sredina tu između? Ja sam mislila da ako misle različito, će to biti najbolja moguća kombinacija. Ne da su oba dva suvišni. Ako misle uvijek različito, odnosno uvijek se ne slažu, znači jedna od nevelikih naših ljudskih moći je shvatiti i prihvatiti različitost, da je to naše bogatstvo. I da to što se trenutno ja i vi ne slažemo ne znači da ne moramo kvalitetno komunicirati ili da ja moram postati neugodan pokušavajući vam nametniti svoj stav. Da. I da, jako zanemarujemo komunikaciju, taj ljudski razgovor, to je naše bogatstvo. To je čarolija. Nama ljudima to toliko fali. Mi smo svi nekako povezani, volimo se družiti, volimo ići na kavu, volimo pričati. Volimo surađivati, volimo pripadati. I kad smo uskraćeni od kontakta s drugim ljudima, kao što nas uskraćuje COVID ili nas je uskraćivao, osjećamo se usamljeno, gubimo malo nadu, plašimo se. I sad vidjeli smo, evo, i online možemo komunicirati fantastično, i odmah oživimo. Evo, kod vas je smiješak, kod mene je smiješak na licu, možda ćemo izazvati to i kod slušatelja. Da. I ponekad se plašimo otvorene komunikacije. Tako je. Da bi bilo što u životu napravili, ili jako malo možemo napraviti sami, ma šta god, ma koliko bili sposobni. Da bi uspjeli u bilo čemu, trebaju nam drugi ljudi. Istina. A da bi uspjeli s drugim ljudima, treba nam i vještine komunikacije. A vještine komunikacije, kako ste vi nazvali, su zapravo prava umjetnost. Međutim, ako je to umjetnost, ne smijemo te vještine primjenjivati umjetno. Naučiti neke tehnike i sad vi to prvo... Šalabahter, gotovo. Mi ljudi smo veliki detektori tuđih ponašanja i odmah vidimo da nešto nije u redu. Tako da moramo biti u komunikaciji autentični. Skinete one naše maske raznih uloga, profesionalaca i razgovarati kao ljudi. Čovjek s čovjekom. Tako da ja danas volim reći, spominje se često ova skraćenica B2B, business to business. Ja evo pouzdano u svoje mišljenje preporučujem zapravo, ne da sam pouzdan, da nema business to business odnosa. Samo H to H. Biznisi kad surađuju ljudi u biznisu. Da, to su fakture, narudžbe, papiri, oni koji šaljemo jedni drugima, to je business to business. Tako i s komunikacijom, kad idete svakodnevno, idete iz kuće prema gradu, idete najprije u samoposlugu možda, pa onda kažete dobro jutro, ili opet je zima, ili evo opet pada kiša. Ili dođete na posao pa kaže, kako si danas? Dobro. I to su ti mali površni razgovori koji zapravo ne vrijede ništa ozbiljno, osim što znači dobar dan. Da. Se neko pita kako si i kad odgovorite dobro, niti ste šta pitani, niti ste šta odgovorili.
I sad što vi kažete, potrebna nam je svima i gladni smo te otvorene, duboke komunikacije, jel? O kojem ću vas pitati umjesto kako si danas, jel? Što očekuješ od današnjeg dana? Jel? Što ti će danas biti najteže? Jesi se pripremio za ono što te danas očekuje? Što te danas očekuje na poslu? A? Da. Što ti je najdraže na tvom poslu? A? Znači, u svakoj komunikaciji zaboravljamo na moć pitanja. A? Tako je, da. Kako ste vi rekli, pretpostavljamo. Znači, mi kao ljudi imamo informacije koje mi imamo. Iskustvo, znanje. I na temelju tog iskustva i znanja i informacija u našoj glavi formiramo razne sudove. I kako su to jedine informacije koje imamo, jedino iskustvo, jedino znanje, sve što iz toga izađe, čini nam se da je to samo tako. Jel? To je objektivni pogled. Kako sam vam ja rekao malo prije? Sa pouzdanošću vam to... Dobro, tom pouzdanost, to je ono 30 godina iskustva. Da. I onda i prilazimo tome kao zdravo za gotovo i krećemo prema drugima kao da je to izvjesno, pouzdano i počnemo se jako boriti za ono što zastupamo. A zastupamo zapravo cijeli jedan naš sustav vrijednosti koje gradimo od rođenja. Tako je, da. Nismo toga ni svjesni. I branimo ga i pokazujemo i rado ga pokazujemo. Da. I nismo svjesni da svi oko nas, vi i ja, imamo različiti sustav. Tako je, da. To je velika, velika istina za koju moram priznati da mi je onako stvarno objektivno dugo vremena trebalo da je onako malo dublje razumijem, jer to je ona premisa, to znamo da smo različiti, vidimo se, svako ima različito lice, pa vidim da je neko drugi različit od mene. Ali koliko je iznutra način razmišljanja, čak i model kako misli, ne čak i, nego baš to, kako se spajaju stvari do zaključka različit, to je zaista nešto što je ono fascinantno kad čovjek to razumije. Da. I znate, ono što također malo razmišljamo ili rijetko želimo priznati, ljudi smo najvažniji sami sebi. Jel? Tvrde stručnjaci da mi 95% svog vremena mislimo samo o sebi. Ja se slažem sa stručnjacima. A još 5% kaže je vezano uz nas. I sad zamislite koliko smo sebi važni, koliko želimo pričati svoje priče o svojim doživljajima, uspjesima, neuspjesima, tuzi, sreći, vicevima. I zapravo volimo tako slušati sebe. Jel? I jedna od najvećih ljudskih agonija, tvrdi se, a ja to sad znam iz iskustva, iz svog i tuđeg, da je nemogućnost ispričati nekome priču. Jel? Znači, u današnjem vremenu ogromne brzine života i poslovanja, kad smo bombardirani brojnim obvezama i informacijama, najteže je privući pažnju bilo koga za bilo što. A svi želimo pričati o sebi, a niko nas ne želi slušati. A zapravo i kanala za pričanje je sve više. To je ono stvarno paradoks. Imamo sve više prilika za pričati. Prije smo mogli hodati po cesti i pričati ljudima koje srećemo, a sad... Da. I sad zašto vam ovo govorim? Zato što se tu krije jedan od važnih odgovora kako promijeniti komunikaciju. Znači, ako smo mi važni sebi, a ako nismo sebi važni, onda nam nitko ne može biti važan, pa ni oni najdraži, onda moramo osvijestiti da su i drugi sebi važni. Ja? I da mi apsolutno nikoga na ovom svijetu ne interesiramo. Wow. I da bi... Gasim rekord odmah. Onda je to, dragi ljudi, sve smo vam rekli. I sad da bi postigli da se vi zainteresirate za mene, ili da me pozovete u ovu emisiju, prvo ja moram biti zainteresiran za vas. Ja moram ozbiljan interes pokazati za vas. Znate kad se na nekim poslovnim skupovima, konferencijama ljudi sretnu, onda vade vizitke, Srđan Šimac, izvučete vizitku i kaže, znate, ja se bavim tim, moj posao je to i to, i pričaš o sebi. Ma ne zanima me, čovječe, šta ti radiš u životu. Pitaj me o meni, jel? Ja sam Srđan Šimac. Dijana, možete li mi reći malo više o sebi? Baš bi volio znati.
da mi kažete. Ja? I jedva čekamo da nas neko pita. Ja? Da. Ali to ne smije biti opet ono naučeno, jel? Da. Nego doista morate biti tu, prisutni, fokusirani i pokazati taj interes. Jel? I mi ljudi djelujemo na bazi reciprociteta. Jel? Ako vam ja kažem dobro jutro, Dijana, vi ćete reći dobro jutro. Ako kažem dobro jutro, kako ste? I vi ćete mi uzvratiti. Evo, ja se već smijem. Jednako tako, ako kažem pričajte mi o sebi, jel? Najveći broj ljudi će u jednom trenutku se zaustaviti i reći aha, baš mi je drago što ste se zanimali za mene, sad ja želim čuti više o vama. I onda je tek vrijeme da mi počnemo razgovarati o sebi, a ne prije. Istina. Istina. Meni je zapravo onako najveći izazov mi se čini u toj nekoj, da li poslovnoj komunikaciji, da li u ovom dijelu kad istražujemo što se zapravo događa na tržištu nekom ili nešto, saznati onu pozadinu, neku namjeru, ono što drajva ljude. To mi je, onaj neki trigger koji se zapravo uvijek ne vidi u prvom planu, nikada nije u prvom planu, uvijek je negdje u pozadini, a to je zapravo razlog zašto se, ne znam, ljudi ponašaju na način kako se ponašaju i vrlo često taj dio nikad nije odkomuniciran. Kako vi to rješavate u svom poslu? Zato mi je zapravo zanimljivo sad polako krenuti da saznamo šta je to medijator i kako medijator sazna što ljudi zapravo žele da biste ih pomirili. Da, jako lijepo. Znači, gdje bi mogli početi? Gdje god vam je dobro. Od povjerenja. Znači, jedini način da nekome pomognete, da ga savjetujete, da možda date neku uslugu, obavite neki posao ili da ga dobijete, je da prethodno dobijete povjerenje. Ja? Isto tako ja kao medijator, osoba koja stane u sredinu između ljudi u konfliktu, koji se ne vole, koji se možda mrze, koji se napadaju, koji se ne slušaju, koji ne komuniciraju i koji su postali svoji neprijatelji, treba i netko da stane između. I da bi mi dopustili da dođem ja između, moraju vjerovati u mene. A uvjerenje stičete korak po korak. Svojim stavom, svojom pojavom, svojim riječima, svojim postupcima, svojim ponašanjem prema sugovorniku. Kako su jednog istočnjačkog mudraca pitali pred kraj života, bio je jako poznat, više ne znam o komu je riječ, pravili su s njim intervju i pitali su ga više pitanja. Jedno pitanje je bilo, dobro, podijelite s nama koja je za vas u životu najvažnija osoba. I sad su mislili da će to neka povijesna ličnost iz tog vremena ili nekog ranijeg, a on kaže, pa laki je odgovor na to pitanje. Za mene je uvijek najvažnija osoba u životu. Ona s kojom ovaj čas razgovara. Ja? Wow. Prema tome, ako pođemo samo od ove male rečenice, ali velike, i ako je primijenimo u odnosu sa svakim čovjekom, ja? Pa i onda kad želite saznati šta drugi misli, onda ste napravili veliki korak prema tome da to saznate. Jer znate i sami, idete u nekakvu čekaonicu, aerodrom, autobus, avion, sjednete nasumce s nekim i ljudi su u pravilu nepoznati, u pravilu ne komuniciraju. Međutim, neko vam se na fini način obrati, nasmiješi vas, komentira vrijeme, pa onda kuda putujete, odakle ste i razvije se u čas fenomenalna komunikacija i bude vam žao što završava taj kratki put. Jel? Tako je u životu. Ja se sjetim mog pokojnog starog koji je bio nevjerovatni komunikator i nevjerovatno društven. I uvijek je bio u društvu, znao je puno ljudi i jedna od stvari koje su me zapanjivale ili dvije, uvijek je negdje nekoga znao, a također je uvijek pristupao ljudima koje ne poznaje. I onda
setne ljudi na pumpi, u banci, ne znam gdje, na ulici i počne razgovarati, predstavi se i razgovara s njim, ne znam, 5-10, pa šta si pričao s njim, čovjeka ne znaš uopće. Kao klincu to mi je bilo nepojmljivo. Danas ti geni izlaze i kod mene. Jeli? Super. I zapravo kasnije sam naučio da jedan od razloga za naš uspjeh, pa i u poslu, je spremnost da upoznate nepoznate ljude. Jel? Jer svi naši ljudi i manje i više važni, pa i oni najvažniji u našem životu ili u poslu, su nekad bili neznanci. Jel? Istina. I zajedno smo učinili da to više nismo. A da bi u tome uspjeli, ja opet kažem, moramo biti autentični ljudi, moramo zaboraviti i oduzeti ovu masku profesionalca koju stalno nosimo nesvjesni na licu. To je jedna poza, jedna ozbiljnost, jedna formalnost zbog koje vjerujemo da će drugi misliti da smo pouzdaniji, da smo ozbiljniji, ali zapravo smo se distancirali kad god stavimo tu masku. Da, distancirali od sebe u biti. I od sebe i druge od nas. Tako, i druge od nas. Da. I onda se ja kažem, evo, Lijana, sad imate posla sa Srđanom Šimcem. Ne sa pravnikom, medijatorom i tako dalje. Idemo razgovarati kao ljudi. Jeli? I odmah kreće taj razgovor koji se razvija kao vatra u požar. Jel? Ja volim dva pravila u komunikaciji, koja su također jednostavno pored onog što smo malo prije rekli. Jedno je, imajte na umu uvijek da je, kad god s nekim razgovarate, da je ispred vas uvijek jednako vrijedno, neponovljivo, različito ljudsko biće. Ma šta god mislili na prvi dojam o osobi, ispred vas je čovjek sa svim svojim strahovima, nadama, vrlinama, manama, željama i tako dalje. I ako tako pristupite, dobit ćete čovjeka nazad. Ja? Ako pristupite kao profesionalca, dobit ćete ne komunikaciju ili ćete dobiti profesionalca nazad. Ja? I druga, to znamo iz vjerskog okruženja, ponašajmo se prema drugima onako kako bi htjeli da se drugi ponašaju prema nama. I onda ne možemo pogriješiti. Jer znate, mi ljudi u današnje vrijeme ima toliko nepovjerenja, toliko podijeljenosti, toliko strahova, toliko straha da ćemo biti ranjivi, da ćemo biti povrijeđeni. I zato se rijetko otvaramo. Rijetko dijelimo informacije, planove, ideje. Pa čak i kad radimo u timu, pa onda čuvamo neka znanja za sebe, ne daj Bože da podijelimo. Da bi bili malo nezamjenjiviji. Nezamjenjiviji, da? I sad ako se tako ponašate, stvorili ste barijeru oko sebe koja je gotovo neprobojna i nećete nikad saznat šta ovaj drugi misli, zapravo ne komunicirate. I šta se onda događa kad ne komuniciramo dovoljno ili nekvalitetno? Onda se u našem umu javljaju praznine, nemamo dovoljno informacija i onda naš koji trpi neizvjesnost, doslovce te praznine popunjava sa našim pretpostavkama. Tako je, i sa ovim pristranostima i uvjerenjima i svim ovim automatski zapravo ugrađenim materijalima koji su došli sa ljudskom vrstom. I onda kaže, on mi se nije javio, nije mi se namjerno javio, a prošao je pored mene. A čovjek je zadubljen u svoje misli i nije nas je uopće vidio i nije nas... Nije stavio naočale, ja znam jednu ženu koja kad god ide slobodno po cesti ne stavi naočale jer eto, tako je se sviđa da malo ih ima, malo nema. I ne prepoznaje ljude. Eto, kratkovidna i ne može vidjeti. Kratkovidna i ne vidi. Ali mi smo toliko spremni osuditi tu osobu zbog njeno ponašanje koje je usmjereno baš na mene. Uopće ne želimo izaći iz našeg uma i reći sebi, ma sigurno ima dobar razlog zašto mi se nije javila. A osim toga, ako mi se nije javila, možda me nije vidjela, pa idem se ja njoj javiti.
Tako je, uvijek su dvoje koje se najave u toj Tako, priči. Da, tako je. nije samo jedan, nego i onaj drugi može reći hej, Tako je. hej. Da. A recite mi još što se tiče ove, zapravo ste mi opisujući svoga oca opisali jednu osobu koja je ono izrazito komunikativna, stvarno vam zavidim što ste imali takvog roditelja, moj je bio ono, totalno suprotan, pa sam ja prema pitanjima išla potpuno drugim putem. Da li ima neka razlika u tome i da li, ako je čovjek ekstrovert ili introvert, uvijek se zapravo smatra nekako da onaj ko je prirodno komunikativniji, da će taj biti bolji komunikator, što po meni u biti ne mora biti, jer onaj ko je introvert može zapravo dobro slušati, može bolje zaključivati. Da. Ko je rekao ono? Bruce Lee ili ne znam ko. Poznata osoba. Uvijek se plašite reakcije onoga koji u sobi šuti, koji stoji u kutu i šuti. Naime, šalimo se sad malo. To je dobro pitanje. Znate, mi svi, neko je ekstrovertiran, neko je introvertiran, međutim svi smo ljudi. I neki ekstroverti se ponašaju kao da su sami na svijetu, kao da su centar svijeta. Oni su arogantni, prepotentni, uzimaju svo vrijeme ovog svijeta samo za sebe i što ga više uzimaju, osjećaju se važnijima. Ako se prisjetite iz vašeg iskustva, tko vam je draži, tko vam je ugodniji sugovornik? Onaj koji više sluša ili koji više govori? To, da, ovisi o mom raspoloženju. Ja volim ljude koji pričaju jer meni daju prostor za slušanje. Ali ne volim ono baš da ne mogu doći do riječi, da se moram fajtati i ubacivati. Tako je. Tako da svi mi, pa i introverti, nevjerovatno nam je potrebno toplo uho, prijateljsko rame, otvoren koji će baš biti tu za nas, posebno kad nam je potrebno. Prema tome, spomenuli ste medijatora. Medijatori kvalitetni su sjajni komunikatori. Međutim, njihova sposobnost komunikacije ne očituje se u smislu da mi sami komuniciramo, odnosno govorimo, nego mi radimo na razvijanju vlastite sposobnosti da pomognemo drugima da međusobno komuniciraju. To je prava moć komunikacije i medijatora kojemu je to jedna od zadaća. Znači, kad su ljudi u konfliktu, a razni razlozi su za to, oni nemaju ozbiljnog problema dok komuniciraju. Kad prestanu komunicirati, kad se razdvoje, onda kreće velika spirala konflikta u kojem oduzimaju sebi ljudske osobine, idu negativne pretpostavke, osuđivanja, okrivljivanja i svu krivnju prebacuju na onu drugu stranu. I ne žele sjesti za zajednički stol. I sad u medijaciji, kad uspijemo ih dovesti za zajednički stol, a to nije jednostavno, jer kad ste u fazi neprijateljskoj, ne želite vidjeti onu drugu stranu. Tako je, da. Najmanje pričat. Znam sve. Što ću pričati? Sve znam. On je kreten. S njim se ne može, to je tvrdoglava mazga. I zato je važno da se neko pojavi između kome vjeruje jedna i druga strana. Znate, oni svi meni kažu u prvom razgovoru odvojenom kako je druga osoba nemoguća. To je problematična, tvrdoglava osoba. Vidjet ćete, s njom se ništa ne može. Ja kažem dobro i onda odem tamo i te iste riječi mi ponovi ta osoba o ovoj prethodnoj. A sa mnom su krasni jer nemaju sa mnom problem. Da. I prva stvar koju je potrebno napraviti kao medijatori, da damo priliku da nama, medijatorima, osoba ispriča o čemu je problem. Kako se osjeća, što se dogodilo, kako gleda na stvar i nevjerovatna je spremnost ljudi uz ove pristupe, pogotovo kad vas izaberu da im pomognete, koliko se otvore i koliko vam ispričaju sve ono što je njima važno, ne što je vama važno. Znači, jedan od velikih problema svih profesionalaca, a o tome govori
Kahneman, ja? Kahneman, da. Kahneman, misliti brzo i sporo, Tako je, da. govori o zamci profesionalca. Mm. I ja dugo nisam to shvaćao, ja? Kao pravnik. Znači, svi mi kao profesionalci pokušavamo nuditi svoja rješenja koja znamo na temelju znanja, iskustva, prakse za tuđi problem. Zamislite, vi dođete da imate problem i pitate me za rješenje, jer ga vi ne znate sami. I ja izvučem iz rukava jedno i kažem, evo, to vam je rješenje, to u praksi fenomenalno funkcionira. Međutim, koja je pogreška u tome? Što vam daje moje rješenje za vaš problem. Zadaća svakog profesionalca, a posebno medijatora, nije nuditi rješenja. Kao što i u svakodnevnom životu nije naša zadaća da nudimo savjete što će ko napraviti, nego da pomognemo toj osobi ili osobama da nađu vlastito rješenje. Ja? Prema tome, kad neko kaže da mu je teško i da je učinio to i to i da je druga strana učinila to i to, onda umjesto da kažete pa trebao si ovako, pa to ti je glupo, pa bolje da si ovako. Samo pitate, a što mislite, što ste mogli vi, a što druga strana napravi da do toga ne dođe? Ja? Ili, što mislite što bi mogli napraviti u buduće da se to više ne ponovi? Ja? Ili, što vi mislite da bi bilo najbolje rješenje? I ljudi se, kad se obraćaju profesionalcima, često na početku malo iznenade s tim, kao nisu ni razmišljali, ja? Čekajte, vi mene pitate za rješenje, a ja sam došao kod vas po rješenje. Da, ali ovo nije moj život. Ovo nije moj problem. Ovo nije moja sudbina. Najbolje vjerujem da ću vam pomoći ako vam pomognem da vi počnete promišljati o vlastitom problemu i njegovom rješenju. A? I onda kaže, aha, možda ste u pravu. Pa da, vidite, ja sam mislio da je nemoguće, ali sad kad bolje promislim, da sam napravio to i to, možda bi odgovor bio drugačiji. Ja? Ili, rješenje bi moglo biti ovo, a možda i ovo. Ja? I sad čovjeka na taj način uzvratite važnost, uzvratite pozornost, uzvratite da vam je stalo, pokažete poštovanje, pokažete empatiju, da razumijete kakav osoba ima probleme, kako se osjeća. I sad još šaljete poruku, gospodine ili gospođo, vi ste itekako sposobni naći rješenje za svoj problem. Ja sam tu samo da vas malo vodim prema tom rješenju. I onda se ljudi osjete dobro i važno pored nas. I počnu se otvarati. Osjećaju se osnaženi. Zapravo, da, otvorimo im njihov vlastitu moć im zapravo vratite nazad u ruke sa takvim stavom. Da. Upravo tako. Jer ako im nudite rješenje svoje za njihov problem, vi ste im oduzeli sposobnost da ga sami pronađu. I zapravo ste ih ostavili u neriješenom problemu. Ja? I sutra će možda oni prihvatiti zbog vašeg autoriteta, ali sutra to neće funkcionirati, jer nije njihovo. I onda koga će kriviti? Nas. I evo, to je ta jedna milina i privilegij koji takvog pristupa, koji sad sve više nadilazi medijaciju i prepoznaju je brojni profesionalci. I to je ta ljepota ljudskosti. Jel? Apsolutno. Apsolutno. Ovo me vraća na jednu pristranost koju sam u onoj svojoj mini knjižici spomenula. To je IKEA efekt. A to je da ljudi zapravo najviše cijene ono što sami naprave, rješenja do kojega sami dođu. Jer to je prirodni respons našeg uma na tu situaciju da smo nešto napravili, da nam je to vrijedno. I vi zapravo ovim načinom ljudima baš aktivirate taj trigger, koristite tu pristranost u njihovu korist. Apsolutno. Da, fenomenalno. Ja obično kažem, ne? Razumijem, sve razumijem. Svi mi ljudi smo najveći eksperti za svoje živote, za svoje poslovanje. Istina. I sad, zamislite, ja kao ekspert za nešto drugo, ja se sad pravim da sam ja
pametniji od vas jer ja znam za rješenje za vas. A sve informacije su kod vas. Vi jedini znate što se dogodilo, jel? Vi jedini znate koje je dobro rješenje za vas. Da. Jedini imate ovlaštenje da o tome odlučite. A ja kažem, ne, gospodine, gospođo Dijana, ja znam rješenje, ne brinite, ja preuzimam stvar u moje ruke i vi ne morate se ni pojavljivati. To se tako često događa u sudnici, jel? Da. I onda kao mi pravnici nešto rješavamo, a stranaka nema nigdje, jel? Nema šanse. Ako isključimo ljude iz njihovog problema, problem nikad neće biti riješen. Da, dobro, ali meni recimo kao osobi koja potencijalno ima problem je jako važno mišljenje drugih ljudi, jer pogled sa nekih drugih pozicija, pogled iz neke druge struke, pogled iz pozicije osobe koja zna o nekom dijelu više nego ja. To mi je jako vrijedno. Znači imamo imamo puno. Jedan veliki privilegij nas ljudi kojeg često nismo svjesni, u uvjerenju nesvjesnom da smo uvijek u pravu, šta uopće ne koristimo privilegij da naša mišljenja i sudove provjerimo kod drugih ljudi. Jel? Znači, trebali bi uvijek kada dođemo do nekog zaključka, ideje, prijedloga, mišljenja, reći, Srđo, dobro, sad si došao do toga, idem ja razgovarati malo s Dijanom da vidim šta ona misli. Dijana, šta vi mislite o ovoj ideji? Iz kog iskustva? Ja? I onda sad je vrlo važno kako ćete vi reagirati. Vi možete reći, Srđane, to ti je glupo, to ti nije logično, to ti je bez veze. Ja? Kad smo bliski, možda možemo to i napraviti. Ja? I onda znam da to što ste rekli otvoreno ne mislite loše. Ja? Ali cilj da dođem u situaciju da neko izazove mene da ponovo promislim. Kako ste vi rekli, da se preispitam, da se proupitam je li ono što trenutno zastupam ok. I sad zamislite da imamo i Dijanu, i Marka, i Petra, i Vesnu, i još drugih ljudi i svi daju svoje mišljenje o toj ideji i prijedlogu. Sad imamo 10-ak sjajnih različitih mišljenja o istoj stvari i imamo puno veće izglede da kreiramo rješenje puno bolje nego i vrijednije nego one pojedinačne. Istina. I to je dolazimo do onog tima do koje ste vi rekli, koji bi trebao biti... Onog vašeg think tanka. Think tanka, baš tako. Tako da sad nije uopće neobično danas, posebno u zapadnom svijetu, da recimo softverska kompanija na čelu u upravnom nekom odboru bude 2-3 IT inženjera, jedan pravnik, jedan povjesničar umjetnosti, treći nekakav, ne znam, biolog ili sociolog, možda i liječnik. I sad fizičar, ja? I sad zajedno iz različitih kuteva promatraju stvari, ja? Jer mi pravnici, ja mogu govoriti o pravnicima, mi smo u tračnicama, znate, mi smo u ozbiljnim tračnicama gdje gotovo nema skretnice. Ali kad Dijana razgovara sa mnom koja nije pravnik, vi ćete napraviti nekoliko skretnica u mojim tračnicama. I onda ću reći, Dijana, pa nisam nikad tako razmišljao. Jako dobro ste mi to spomenuli. Ja? To je cilj. Da preispitamo i da još jednom promislimo o onome što smo već zauzeli kao stav. Da, misliti više puta. Zapravo svaki puta ko luk, svaki puta još jedan sloj maknuti mišljenja da dođemo do čišćeg. Do središta. Zato kažu jedna od savjeta, prvo vjeruj sebi, ali provjeravaj, je li? Nemoj vjerovati sebi a priori, nego provjeravaj prije nego što zauzmeš konačni stav. Tako je, to je jedna dobra stvar. Isto. Dajte mi samo ovu knjigicu koju ste mi pokazali da je preporučimo našim gledateljima. Evo ga, dobro je, vidi se. Razmisli još jednom Adam Grant, moram priznati da je nisam pročitao. Znači, svježe je izašlo kod nas, sjajna knjiga koja govori o ovim stvarima, o kojim govori koliko smo obuzeti ili zarobljeni u vlastitom promišljanju, vlastitoj perspektivi i pokušajima da stalno druge uvjeravamo da smo u pravu. A uopće nam nije poznato
da mi kao ljudi nemamo uopće mehanizam koji bi nas upozorio da smo u krivu, te da naš osjećaj ja sam u pravu uopće nije mjerilo za njegovu točnost. Ja? Da, nije realan. To je jako teško zaprimiti u glavu. To je jedan od najvećih izvora svih neslaganja i sukoba. Ja? Ja sam u pravu. Ja? Kako je lijepo biti u pravu. Ja? Jako lijepo. Jako lijepo i tamo se osjećam kao doma, moram priznati. Da, doma ali namjerno se trudim izaći što više vani iz te kućice, jer zanimljivije je vani. Puno je zanimljivije. Apsolutno. I kad malo bolje promislite da to ljudi a priori teško mogu čuti, prihvatiti. Znači nisam ja to smislio, ali mi se jako sviđa da je biti u pravu najčešće beskorisno u bilo kojem odnosu. Ja? To što ja mislim da sam u pravu je potpuno beskorisno za naš odnos ako ćemo ga pokvariti. Ja? Hoćemo biti u pravu ili u odnosu? Ja? Hoćemo biti u pravu ili u miru? Hoćemo biti u pravu ili ćemo biti sretni? Ja? Da. Nije bitno tko je u pravu, nego što ćemo mi učiniti s ta dva naša osjećaja ja sam u pravu. Ja? Istina, ova je duboka misao za razmisliti. Ništa, evo, potrošili smo vrijeme, predlažem da sa ovom misli zaključimo zanimljiv dio razgovora. Zaista, ja mislim da bi mogli satima još ove teme. Ovo je toliko materijal koji je baš sočan za razgovor. Hvala vam, Srđane, stvarno puno od srca. Ja ću posebno tagirati onaj dio gdje ste zapravo dali šprancu i za sve projekte, i za medijatore, i za sve, baš ću napomenuti ljudima da posebno pogledaju taj dio, jer je to jedna how to. Da. How to dio. Hvala vam puno što ste bili moj gost. I bilo mi je zadovoljstvo. Meni posebno zadovoljstvo. Eto ga, pozdrav. Da, pozdrav dragi ljudi, vidimo se neki sljedeći put.